Poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u korizmeno izdanje emisije U svjetlu vjere. U nadi radosni, u molitvi postojani. Geslo je 25. jubilarnog križnog puta mladih Varaždinske biskupije koji se održava ovoga vikenda 5. i 6. travnja. Geslo je to i svakodnevnog našeg korizmenog hoda. A što smo tijekom ove korizme na tom hodu ubrali među mnogobrojnim pastoralnim aktivnostima naše biskupije, pogledajte u najavi. Projektni tjedan Bartimej. Josipova na Banfici. Dan očeva u vrtiću Ribica. Seminar zajednice Molitva i riječ u Nedelišću. Križni put mladih 2025. Promotivni video. Najavljujemo. Prva nedjelja u Ludbregu. Stepinčev križni put u Lepoglavi. Prvi biskupijski susret krizmanika i mladih u Ludbregu. Cvjetnica, Veliki tjedan i Uskrs. Živo kamenje crkve. Tena Vinceković. 30 sudionika okupio je ovogodišnji projektni tjedan Bartimej koji se u Varaždinskoj biskupiji provodi od 2015. godine. Posjeti različitim ustanovama i udrugama, upoznavanje s teškoćama, izazovima, ali i mogućnostima osoba s invaliditetom i ovoga puta ispunili su tjedan i obogatili živote. Da je tome tako, pogledajte u našem prvom prilogu. Projektni tjedan Bartimej i ove godine održan na području Varaždinske biskupije u organizaciji Povjerenstva za pastoral osoba s invaliditetom i njihovih obitelji Varaždinske biskupije te međunarodne udruge Socio Movens, sastavnice Socijalnog instituta Kommende Dortmund. Od 3. do 7. ožujka projektni tjedan okupio je 30 sudionika srednjoškolaca s područja čitave Varaždinske biskupije koji pohađaju 3 srednje škole u Varaždinu, strojarsku i prometnu školu, drugu gimnaziju Varaždin te elektrostrojarsku školu. Među njima je bilo i 2 sudionika iz Njemačke. Projekt se u Varaždinskoj biskupiji provodi od 2015. godine. Ja sam primarno bila polaznik ovog projekta prije 2 godine i zapravo osjetila sam da je cilj ovog projekta neka senzibilizacija mladih ljudi prema nekakvim ranjivim skupinama. U ovom projektu se zapravo najviše fokusiramo na osobe s invaliditetom i jednostavno to nekakvo osvještavanje ljudi i mladih i njihov početak u volontiranju. Kroz 5 dana sudionici su posjetili različite ustanove i udruge, susreli se s njihovim korisnicima te u neposrednom radu s njima upoznali teškoće, izazove i mogućnosti koje sa sobom nose pojedini oblici invaliditeta. Tako su posjetili udrugu za osobe s invaliditetom Ludbreško sunce. U Varaždinu su bili u Centru za odgoj i obrazovanje Tomislav Špoljar, te sudjelovali na susretu zajednice Bartimej koja okuplja osobe s invaliditetom u župi Svetog Josipa. Posjetili su i specijalnu bolnicu za kronične bolesti dječje dobi Gornja Bistra, kao i Caritasov dom Sveti Ivan Krstitelj za starije i nemoćne u Ivancu. Sudionici su bili smješteni u pastoralnom centru Varaždinske biskupije u Ludbregu te se dio programa odvijao i ondje kroz različite radionice, svakodnevne refleksije, ali i duhovni program, svakodnevnu zajedničku molitvu kao i slavlje svete mise. I ovogodišnji projektni tjedan Bartimej završio je evaluacijom susreta, iznošenjem dojmova sudionika i podjelom certifikata. Jer stvarno cijeli tjedan je bio predivan, bio je ispunjen predivnim ljudima od osoba na samom projektu do osoba koje smo posjećivali. Mogu reći da sam jako puno toga naučila i cijeli tjedan je bio stvarno jako emotivan. Bilo je predivno, ne mogu vam to opisati jednostavno riječima, to morate doživjeti. I stvarno, ako se bilo kome mladome pruži prilika da sudjeluje na ovom projektu, odmah ju zgrabite jer nećete požaliti. Projektni tjedan je nešto predivno, ja mislim da bi to svi trebali probati. Te udruge su stvarno mjesto gdje bi trebao doći ne samo svaki mladi čovjek, nego svaki čovjek. Znači to baš mislim da bi svijet bio ljepše mjesto, stvarno. Na projektni tjedan osvrnuo se i velečasni Leonardo Šardi, povjerenik za pastoral osoba s invaliditetom i njihovih obitelji Varaždinske biskupije. Čini mi se da iz projekta u projekt su plodovi sve veći i veći, da su zapravo mladi sve više zagrizli, da su zainteresirani u stvari dati svoje talente, sposobnosti i vrijeme osobama, udrugama koje posjećujemo
i nekako mi se evo doista čini da budućnost i naše domovine, ali onda kao što je naš moto Europe, ima zapravo mlade koji će dati dušu toj Europi, dušu domovini i mladi koji će imati osjećaj evo doista za druge osobe. Dodao je i kako se nada da će iduće godine biti organizirana 2 projektna tjedna. Doista postoji i potreba i interes da se evo takvi projekti organiziraju što češće, pa se evo nadam da će sa grupom mladih koji će željeti ovo i preuzimati sve više, doista onda biti više takvih susreta i događaja. Župa Svetog Josipa na Varaždinskoj Banfici ove godine je na Josipovo imala trostruko slavlje. Osim svog nebeskog zaštitnika Svetog Josipa, župa je proslavila i 50. obljetnicu osnutka župe i 30. obljetnicu posvete crkve. Varaždinska župa Svetog Josipa proslavila je u srijedu 19. ožujka na svetkovinu svog nebeskog zaštitnika Svetog Josipa 50. obljetnicu osnutka župe i 30. obljetnicu posvete crkve. Večernju svetu misu predslavio je varaždinski biskup Bože Radoš u zajedništvu s umirovljenim biskupom Josipom Mrzljakom te 10 svećenika varaždinskih župa i samostana. U pozdravnom govoru prije svete mise velečasni Šardi je podsjetio kako se župa s velikom zahvalnošću za dar župe i dar svog nebeskog zaštitnika pripremala velikom devetnicom Svetom Josipu, koja svoj vrhunac ima u ovom zahvalnom misnom slavlju. Istaknuo je i kako je župa postala mjesto štovanja Svetog Josipa za čitav varaždinski kraj. Biskup Radoš na početku misnog slavlja čestitao je župljanima ove velike i lijepe obljetnice, izražavajući radost zbog euharistijskog zajedništva štovatelja Svetog Josipa. U homiliji je predstavio Svetog Josipa kao zaštitnika djece, zaručnika i supružnika, obitelji, radnika, djevica, očeva, prognanika te umirućih. Protumačio je biskup Radoš kako je Sveti Josip zaštitnik života nerođene djece, jer je zaštitio i Isusa kao još nerođeno dijete od onih koji bi Mariju kamenovali da ju je Josip izvrgnuo sramoti. Nadalje je govorio o Josipovoj zaštiti zaručnika, supružnika, ističući kako je Josip shvatio da Bog ima mjesto u njegovom odnosu s Marijom, da ga Bog neće istisnuti iz Marijina života. Predstavljajući Josipa kao zaštitnika obitelji, biskup je istaknuo Josipovu ulogu služenja. Josip je osoba, otac u obitelji koji štiti svoju obitelj na način da on njima služi. Radom, strpljenjem, mukom Josip na sebe preuzima onu ulogu u obitelji koja je njegova uloga, a to je uloga služenja. I nije to uloga koja ponižava čovjeka, nego naprotiv najrječitije priča o ljubavi. Gdje nema služenja, nema ni ljubavi. Josip je zaštitnik i radnika, nastavio je tumačiti biskup Radoš, istaknuvši kako rad osigurava čovjeku njegovo dostojanstvo i uzdržava njegov život, no kako je potrebno bdjeti nad time da rad ne bude samo usmjeren na gomilanje bogatstva, već na ono što je u životu bitno. Spomenuje nadalje biskup kako je Sveti Josip i zaštitnik djevica, redovničkih redova, te zaštitnik očeva. Preporučuje potom djeci da mole Svetog Josipa da čuva njihove očeve. Sveti Josip imao je i životno iskustvo prognanika, istaknuo je biskup Radoš, te kazao kako Svetog Josipa vidimo kao onog koji razumije muku progonstva. Završno je biskup ocrtao lik Svetog Josipa kao zaštitnika umirućih, izrazivši želju da nam svima smrt bude kao san iz kojeg ćemo se probuditi u potpunom zajedništvu s Bogom, koga smo u životu nasljedovali i ljubili, te potaknuo okupljene da već sada traže blizinu i zaštitu Svetog Josipa. Kako živi župa koja ima ovako moćnog zaštitnika, rekla nam je Danijela Marković, izrazivši posebnu radost zbog okupljanja mladih u župi. Pa naša župa Svetog Josipa ima posebnu milost. Ja sam u ovu župu došla prije 23 godine i moram reći da je narasla jako. Najviše od svega mi se sviđa što su mladi uključeni u našu župu, što naš velečasni
trenutno sad koji je Šardi, to sve jako lijepo drži i privlači te mlade, a mislim da na njima ostaje sve. Župa Svetog Josipa na Varaždinskoj Banfici postala je mjesto susreta različitih vjerskih zajednica, od obiteljske zajednice Kursilja, zajednice Bartimej, zbora Korus Angelicus, pa sve do mnogih vjernika varaždinskog kraja koji hodočaste ovdje k Svetom Josipu. A molitvom ih prati i vrlo aktivna molitvena zajednica Svetog Josipa. Ne molimo samo za nas, nego i za sve oko nas, jer znamo da ne može nama biti dobro ako drugima nije dobro. I kad molimo, najbitnije su naše obitelji. A znamo da je Sveti Josip zaštitnik obitelji, onog najvrednijeg, što bi svakom čovjeku trebalo biti najvrednije, njegova obitelj. Kad je ona dobro, kad je tu ljubav, kad je tu zaštita, razumijevanje, taj krug se širi. Vi to širite i naokolo. I blažene su obitelji koje to mogu živjeti i koje to mogu osjetiti. Evo, molimo za sve takve, za sve one koji su još uvijek u potrazi za nečim. Ne trebaju daleko tražiti. To je tu. Idite k Svetom Josipu. Idite k Svetom Josipu, evo, na Banficu. Dan očeva koji obilježavamo na svetkovinu Svetog Josipa na poseban način obilježava se u mnogim dječjim vrtićima. A mi vam donosimo kako to izgleda u dječjem vrtiću Ribica u Žabniku. Dječji vrtić Ribica u Žabniku u općini Sveti Martin na Muri tradicionalno povodom svetkovine Svetoga Josipa organizira susret i radionice za djecu i njihove očeve u vrtiću. Očevi se svake godine rado odazovu i to u velikom broju, rado sudjeluju. Djeca su cijeli dan veoma sretna, jedva čekaju da im tate dođu, da im pokažu sobu dnevnog boravka, da im pokažu igračke s kojima se igraju i općenito što rade i kako rade u vrtiću. S obzirom na dobar odaziv, ali i dobre povratne informacije od očeva i djece, Dan očeva u vrtiću je postao tradicija. Svake godine osmišljavaju se drugačije aktivnosti. Ove godine aktivnosti su podijeljene po skupinama. Djeca rade na radionici zajednički portret s očevima, zatim rade personalizirani okvir gdje pomoću kamenčića rade tatu i dijete. Taj okvir onda nose i taj portret nose sa sobom doma, to je njihov zajednički rad. A osim tih likovnih aktivnosti, očevi imaju prilike i igrati se nekakve razne društvene igre, pecati ribice, puzle, slagati, sudjelovati u nekakvom čitanju priča, glazbeno-scenskim igrama i sl. Cilj radionice. Želja da se očevima prenese poruka koliko je važno njihovo sudjelovanje u životu djece, kako u vrtiću, tako i izvan njega. Također ta radionica je i jako dobra prilika za nekako zajedničko kvalitetno provedeno vrijeme, za nekako dublje shvaćanje djetetovih potreba i jako je bitno da se i očevima prenese ta dječja zahvalnost i ljubav koju oni zapravo osjećaju prema svojim tatama. Na pitanje koliko vole svoga tatu i koliko se vole s tatom igrati, odgovor djece je isti. Svaki otac ističe da, s obzirom na posao i druge obveze, nastoji sa svojom djecom provesti što više vremena, što je u današnje vrijeme za sve roditelje velik izazov. Voli svoga tatu? Da, ja volim s tatom raditi nogomet igrama i čovjek se ne ljutim se igrama. A jel ti ljutiš svoga tatu? Da. I koliko tata bude ljut, kratko ili dugo? Kratko. Koliko ga voliš? Puno. A ti voliš svoga tatu? Da. A što voliš najviše raditi sa svojim tatom? Igrati i auti se i skrivati se skrivosom. Jel ti voliš svoga tatu? Da. Što najviše voliš raditi s tatom? Igrati se Uno. Koliko vremena provodite s djecom? Je li to najčešće kroz igru? Koliko ima vremena poslije posla, kad nije u vrtiću, igramo se, vozimo biciklima, to najrađe ide. Ima i role je. Kad se dojdem doma k djeci, idemo zajedno na pecanje i djeca se jako raduju tome, a i ja, i uživamo u tome. Uvijek treba biti nekako očinska figura, uvijek mora biti
perspektiva oca i perspektiva majke, da to bude nekako stabilno. Nije mi prvi put da sam tu na ovakvoj radionici. Koliko vidite, i klinci su sretni, i roditelji su sretni, i dok su sretni klinci, sretni smo i mi. Puno vremena provodimo zajedno, mislim da svaki slobodan trenutak provodimo zajedno koji ja imam milioni. Grlimo se, mazimo se, ne papamo noktiće, čitamo knjige prije spavanja, molimo prije spavanja, razne aktivnosti imamo vani, nogomet, nekad badminton, što žele to radimo s njima, znači nemamo baš... Tako, i čovječe ne ljuti se, da. Memori igramo puno. Pa mislim da smo mi ko očevi jako bitni njihovim odgoju, jer mislim da ako smo dobri očevi, dobri primjeri njima, da oni budu jako dobri, da budu imali one prave kvalitete od odrastanja, što očevi mogu i ponuditi, naravno. Dječji vrtić Ribica osnovan je 2006. godine. Trenutno ga pohađa 60 djece u 3 odgojne skupine, o kojima brine 6 odgojiteljica. Posebnost vrtića je vjerski program, ali i niz drugih aktivnosti koje se nude djeci, primjerice fitness plesni program koji pospješuje motorički razvoj djece koji je iz godine u godinu, kako tvrde stručnjaci, sve slabiji. Program katoličkog vjerskog odgoja provodi se od samog osnivanja dječjeg vrtića. U međuvremenu sam ja završila doškolovanje za odgajatelja u vjeri na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu i zapravo postala nositelj programa. Smatramo da vjerski odgoj ima vrlo važnu ulogu u razvoju djece, jer djece zapravo uče životne vrijednosti i potiče se razvoj i odnosno osjećaj povjerenja, poštovanja, zahvalnosti, ljubavi, empatije i brige za bližnjega. Djeca o vjeri uče na njima primjeren i kreativan način, putem priča, slikovnica, likovnog izražavanja, dramsko-scenskih prikaza. Vrtić organizira mnogobrojne aktivnosti i projekte povodom blagdana, povodom Božića, Uskrsa, Svetog Nikole, Svete Lucije. Sudjelujemo u župnim projektima kao što je Martinska procesija i sudjelujemo na Svetoj misi i kasnije na Martinskoj procesiji. Zajednica Molitva i riječ u suradnji sa župom Presvetog Trojstva u Nedelišću organizirala je seminar nove evangelizacije po modelu profesora dr. Tomislava Ivančića pod geslom Obratite se i vjerujte u radosnu vijest. Seminar nove evangelizacije pod geslom Obratite se i vjerujte u radosnu vijest održan je u župi Presvetog Trojstva u Nedelišću od 21. do 23. ožujka. U to vrijeme održana su ukupno 4 seminara, od kojih jedan u Londonu. Seminari donose, rekao bih, obnovu kršćanima, obnavljaju kršćane da žive, a istovremeno obnavljaju svijet. Jer ne može se sakriti kršćanin u crkvu, nego mi smo, pogotovo mi laici, smo poslani u svijet. Svijet je onakav kakvi smo mi. Prema tome, obnoviti čovjeka danas, obnoviti kršćanina, a onda i čovjeka obnoviti, to znači da ono što smo primili u tajnosti, da to ponesemo kao jedno svjetlo vani. Znači, da svjetlimo ljudima. I to mi onda sigurno kao kvasac mijenja društvo u kojem živimo i vrijeme u kojem živimo. Seminar se održava po modelu profesora dr. Tomislava Ivančića, utemeljitelja zajednice i hagioterapije. Zajednica koju je utemeljio profesor Ivančić, zapravo možemo reći utemeljio, pa cijeli njegov život je, mogli bi reći, ono na čem je zajednica nastajala. I na kraju svog života ostavio je pravilo i prema tom pravilu koje je on ostavio danas zajednica zapravo nastavlja, a on kao njen utemeljitelj je i dalje, mogli bi reći, izvori nadahnuće. Dakle, ta temeljna dva krila kroz koja zajednica djeluje je evangelizacija i liječenje srca slomljenih, a mi tu metodu nazivamo hagioterapija. Zajednica Molitva i riječ na valu nove evangelizacije donosi novu snagu kako bi kršćani došli do osobnog i egzistencijalnog susreta sa živim Bogom. Snaga kojom djelujemo ili sva naša formacija ide u tom smjeru da dođemo do tog temeljnog iskustva koje Duh Sveti zbilja obilato daje. Inače, zajednica je došla održati seminar na poziv i inicijativu župnika i suradnika župe Presvetog Trojstva u Nedelišću. U župi djeluje župno pastoralno vijeće i župno ekonomsko vijeće. Na župnom pastoralnom vijeću uvijek imamo neke ideje kako što više ojača duhovni život u našoj župi. I došli smo do zaključka da je zapravo vrlo važna osobna vjera, osobni susret s Bogom.
Pa vjerujem da ovaj seminar evangelizacije će pomoći barem malo u tome da više svako nas osnovno živi Boga. A da bi se mogli doživjeti Boga, vrlo je važno da što nas potiče ovaj seminar, da budemo spremni oprostiti jednim drugima. A kada molimo molitvu Oče naša, molimo oproštenje Bože, a to ne možemo iskreno moliti ako mi ne oprostimo jednim i drugima. A kada ćemo znati oprostiti jednim drugima, onda će i vjera u nama rasti. Pa vjerujem da ćemo seminar u tome jako pomoći. Seminaru u Nedelišću odazvali su se ne samo župljani, nego i brojni drugi vjernici diljem Međimurja. Pa došla sam na ovaj seminar zbog toga jer sam već kao HGO pacijent u skoro 2 godine i s obzirom na to da sam čula da je ovaj seminar po modelu Tomislava Ivančića, evo zanimalo me kako to izgleda i bude u 3 dana. Evo, s obzirom na to da je to blizu, evo, iskoristila priliku i došla. Bila sam već 2 puta na seminaru Molitva i riječ, jedan put uživo za Novu godinu. To mi je bilo prvi put. Jedan prijatelj nas je pozvao jer on toj zajednici. I taj prvi seminar mi je dao da spoznam ko sam, to jest da prihvatim Božju ljubav. Mladi Varaždinske biskupije već 25 godina okupljaju se na dvodnevnom križnom putu mladih vikend prije Cvjetnice. Plodovi križnog puta mladih su mnogobrojni, a u kratkom videu prigodom 25. jubilarnog križnog puta mladih okupili smo sudionike svih generacija s različitim stažom hodanja, koji su nam rekli o svom doživljaju križnog puta mladih. Križni put je hod. H kao hodanje, O kao osmijeh, D kao druženje. Hodanje, kretnja, moving. Mladi čovjek se mora kretati. Osmijeh. Kad dođeš na križni put, svi ti se smiju i dobiješ besplatno osmijeh. I D kao druženje, jedno spontano, lijepo druženje mladih ljudi koje nigdje drugdje ne može sresti. Hod. Zašto hod? Zato jer je život hod. A nije svejedno kamo hodaš, s kime hodaš, kako hodaš i kako se obučen za to hodanje. Mladi, nemojte se bojati hodati. Križni put je primjer i drago mi je da imam sina koji može naslijediti na onom križnim putevima koje smo mi kao mladi započeli i da slijede hod i Krista u tom primjeru. Meni je drago što imam oca u kojem imam primjer i inspiraciju da nastavim njegovim stopama. Križni put mladih za mene je bil primjer drugima, najviše primjer svojoj obitelji, izazov, nešto novo i radosno sam se odazival na sve te hodove, sklapao nova prijateljstva koja su i danas aktivna. Meni je bilo zanimljivo da on odlazi negdje na 3 dana, da se vraća sav prljav, umoran, znojan, smrdljiv, ali zapravo vraća se presretan i on nas uspješno doma sve zarazio s tim. Mislim da sam ja još na nekoj većoj razini iskusio to i učenje novih pjesama i upoznavanje novih ljudi, učenje prijateljstava i rekao bih da je to možda odigralo i neku ulogu u biskupiji kao i animatora, kao pjevač u zboru mladih Varaždinske biskupije, neki cjelokupni primjer vjere. Križni put je duhovnost. U križnom putu razmatramo Kristovu muku, Kristov život i to jest duhovnost. Ako i na križnom putu mladi, kad šećemo kroz prirodu, kroz sela, kroz vjerska obilježja, mi razmišljamo o svom životu.
Svi ste pozvani na ovaj hod, na ovaj križni put, razmatrati o Kristovom životu, o sebi, o svojoj duhovnosti. Križni put je poziv. Dragi mladi, ne bojte se ići na križni put. Bio sam i ja jedan od redara za vrijeme mog studiranja ovdje u Varaždinu. Već u to vrijeme ja sam promišljao o svom pozivu. Bio sam sveukupno na 3 križna puteva, a na jednom od tim baš sam se molio na tu naknadu da mi Gospodin razluči i prosvjetli srce o kojem putem bi trebao krenuti. Što sam naučio na križnom putu? Prije svega to je prijateljstvo i zajedništvo koje i danas imam sa redarima, a i to isto živim i u samostanu i tamo živimo zajedničarski, bratski život. Tu je i odgovornost koju kao redar svako treba imati, tu je onda još i duhovnost. Jako mi se na križnom putu sviđala ta posta, odnosno dionica šutnje o tajstvima Gospodnjim i njegovog križnog puta, a isto to evo danas i u samostanu razmatram svaki dan. Na kraju tu je radost, veselje koje dolazi iz toga svega i koliko god da je teško, s Isusom je lakše. Križni put je ljubav. Ne znam točno od kud je počinjao križni put, znam da je završavalo u Varaždinu u katedrali. Remetinec Radovan Varaždin. Svi se slijevaju u katedrali, sad ja ostanem van katedrale, nadajući se da budem vidio Dubravku da bi išla u katedralu. Sad ja nju čekam, nema Dubravke, na kraju konačno dolazi, ali prođe pokraj mene i ne pogleda me. Ja sam mislio gotovo je, ali svejedno sam se ipak okrenuo za njom dok je ona išla u katedralu i onda sam ja počela vrikar zapravo ići u katedralu, da što duže zadržim njegov pogled. To je značilo da je to, da ju moram nazvati, poslije da se moramo naći na kavi i nakon toga se rodila naša ljubav. Križni put je pjesma. Pjesma je neizostavan dio križnog puta mladih. Ona, osim što podiže atmosferu, potiče nas ne samo na zajedništvo, već i na intiman odnos s Kristom koji se razvija od postaje do postaje. Kroz pjesmu i sviranje koje sam učio kod mladih, doživio Boga u svome srcu i to me potaknulo da kroz pjesmu govorim za Isusa. Po križnom putu, po tim prijateljstvima sa svima, a osobito sa muzičarama, ta veza je nešto posebno. Isto sam dobio želju za sviranjem, dobio želju za slavljenjem, za pjesmom. Pozivam sve da uzmete svoj instrument i dođete na križni put. Križni put je molitva. Križni put nije samo pobožnost, nego je put srca koji nas uči prihvaćanju svojih patnji i poziva nas da u njima otkrijemo dublji smisao. Svaka postaja na kojoj molimo vezano uz određenu dio Isusovog života, Isusove patnje, poziva nas da u njoj vidimo vlastite patnje, rane, borbe. Mi ne stajemo na križnom putu, nego nastavljamo dalje u nadi u uskrsnuće. Uskrsnuće nam predstavlja upoznavanje s Bogom i kraj našeg križnog puta, to jest ljubav Isusovu. Križni put je vrijeme. Ono što nam je darovano, ono što ne možemo vratiti jednom kad prođe, možemo samo gledati kako smo ga iskoristili. Križni put je zahtijevao mnogo vremena u pripremnim radnjama, organizaciji, realizaciji. Ali križni put je uvijek i škola, škola života koja je mene osobno pružila mnogo dragocjenih škola koje se volim sjetiti u različitim etapama i vratiti na njih. Između ostalog, svaki korak, svako zrnce kamenčića koje je u cipeli, svaka travka, svaki šum
Svaki korak koji moramo prijeći da dođemo od točke A do točke B jednostavno uči čovjeka da je život jedan hod koji zahtijeva svoje vrijeme i to vrijeme mora biti u Božjim rukama. Križni put je nada. Nada, naravno, da bomo ga zbavili. Svaki puta kada krenemo na križni put, nadamo se da će nam svaka nakana biti uslišana, te da jednog dana kad se vratimo svojim kućama možemo dalje navještati Krista i da Krist postane naša nada i naša ljubav u svakodnevnom životu. U rubrici Živo kamenje crkve upoznajemo animatoricu, instruktoricu Ureda za pastoral mladih Varaždinske biskupije, članicu Zbora mladih Varaždinske biskupije proteklih 8 godina, župljanku Župe Sračenec. Kolegica Iva razgovarala je s Tenom Vinceković. Tena, hvaljen Isus i Marija, dobrodošla u rubriku Živo kamenje crkve. Uvijek je hvaljen. Dio si ekipe Ureda za pastoral mladih Varaždinske biskupije, osim toga angažirana si i aktivna suradnica u svojoj župi. To znači da uz studentske obaveze nekakvo svoje vrijeme odlučuješ posvećivati i dati crkvi. Zašto? Što te to oduševljava za Krista, za katoličku crkvu? Pa evo, ja sam bila aktivna u svojoj župnoj zajednici od malih nogu, pjevala sam u župnom zboru. Nakon toga se desio jedan stop u mojoj vjeri, kao nisam bila baš više toliko aktivna zbog društva, više razredi srednje škole, ali sam se opet vratila u 8. razredu kada je bila priprema za krizmu i onda se dogodio taj jedan klik u mojoj vjeri koji me potaknuo da i dan danas stojim ovdje, a to je kada je naš tadašnji kapelan nas pozvao da idemo na temeljnu formaciju animatora. Ja nisam znala što je temeljna formacija animatora, što ćemo raditi, tko će biti tamo, ali evo išlo je 7 mladih iz moje župe, pa zašto ne, od petka do nedjelje, lijepo ćemo biti negdje i uživati. I evo, nakon toga sam postala i članica Zbora mladih Varaždinske biskupije, koje sam pjevala skoro 8 godina. Postala sam animator instruktor, aktivna sam u sportskim događajima i ono što je najbitnije je to zajedništvo i mjesto pripadnosti koje ja osjećam i toplinu oko srca kad sam s tim ljudima. Spominješ ove neke sportske aktivnosti, evo, na neki način zapravo sve ono što po pitanju sporta što se događa u Uredu za pastoral mladih, krizmenički turniri, katolička malonogometna liga, to si ti doma, ajmo to tako reći. Prema tvom mišljenju, koliko je moguće evo, da se sport i vjera nekako povezuju, preklapaju, što to čini vjera sportu, a sport vjeri, da tako kažem, da oboje rastu? Uvijek dobivam takva pitanja što se tiče vjere i sporta i volim iskoristiti onu poslovicu da vjera i sport idu ruku pod ruku zajedno, jer i sport i vjera imaju iste sastavnice, a to je disciplina, rad na samom sebi. Imala sam tu milost da trenirala sam gimnastiku 10 godina i mi smo se uvijek pomolili i na treningu da ne bude ozljeda i prije svakog natjecanja. Nije nam bilo bitno sad pobjeda ili prvo mjesto, bitno je da se nitko od nas ne ozlijedi. I sad, kako sam u tim katoličkim turnirima, evo, desila mi se situacija. Dosta godina jedna ekipa dolazila na turnire, nisu bili u vjeri, nisu išli u crkvu, nisu molili. Molili su znači samo kada smo mi se pomolili na početku turnira i na kraju turnira. Ali sad kad sam došla suditi jednu utakmicu kod njih doma, oni su se pomolili znači,
prije utakmice, ja sam ostala u šoku kao što se sad ovo događa i pod poluvremenom sam ja pitala tog dečka kao pa vi se molite? Da, zašto to pitaš? Kao to nam je sad postalo, kao on je izrekao ritual, ali evo meni je stvarno bilo drago da mi na taj način svjedočimo Krista i da mijenjamo ljude. Znači disciplina je potrebna i u vjeri kao i sportu. Tako je. Taj dio sportski mahom uključuje krizmanike, kako sam već spomenula. Evo pred nama je prvi krizmanički susret Varaždinske biskupije u Ludbregu. To će biti susret mladih. Ono što me interesira sad neko tvoje osobno mišljenje, s obzirom da se puno krećeš u tom krugu krizmanika, zašto je to dobro? Evo, što ti na neki način očekuješ od tog susreta ili ne ti, nego što misliš da će krizmanici dobiti i zašto je dobro da idu na taj susret? Evo, ja mislim da je stvarno dobro da se taj susret održava i da smo dobili poticaj da ga održimo, zato jer će ti krizmanici vidjeti, mislim, većina krizmanika vidi u svojim župnim zajednicama da je crkva samo bakice koje mole krunicu, ali evo u Ludbregu će biti jako puno mladih, jako puno krizmanika, bit će i duhovnih momenata i onih zabavnih i sportskih, što će njih, ja mislim, uključiti više i da se i uključuju, ali mislim da tu isto tako veliku ulogu odigravaju i njihovi župnici koji ako potiču mlade na takve aktivnosti, jer na primjer evo, Ured za pastoral mladih ima jako puno aktivnosti za mlade, svaki vikend se usuđujem reći da je nekakva aktivnost, tako da ako ih župnici uključuju, ja mislim da će barem iz svake župe barem 5 krizmanika ostati. To je sjajna zapravo prilika da se onda nakon krizme zapravo zapali u Ludbregu ta vatra Duha Svetoga i da nam nekako zapali našu mladost u crkvi. Tena, koji su tvoji izazovi u življenju vjere, u tome da budeš vjerna Bogu? Imaš li ih uopće? Kako se s njima nosiš? Ja mislim da svatko od nas ima svoje križeve, svoje padove, koliko u svakodnevnom životu, znači na fakultetima, školama, poslu, u obiteljskom životu. Ali dobila sam jedan dobar savjet od jedne osobe, kao čvrsto stani s obje noge na tlo i zahvali Bogu makar i za to loše što ti se događa. Da, teško je sad, na primjer, ja padnem ispit, Bože, hvala ti, pala sam ispit, ali budi zahvalan i na tome, jer na takvim padovima, na takvim križevima mi jačamo našu vjeru i izgrađuje nas u osobe kakve jesmo mi danas. Osim padova i križeva i onog teškog, sigurna sam da evo, ubiraš i određene plodove i blagoslove toga što si aktivna u crkvi, toga što sve radiš s mladima, gdje si sve bila s mladima, ali iz tog osobnog susreta i provođenja vremena sa živim Bogom. Koji su to plodovi? Pa evo, jedan od najvećih blagoslova koje bi ja izdvojila je taj unutarnji mir i radost kad, na primjer, dođemo na takav nekakav događaj i baš se osjeća ono punina, radost, mir, ispunjenost sa puno mladih koji su isto što i ti. Možda dijelimo i probleme i te križeve i padove, ali uvijek će se naći neka osoba koja će ti pružiti ruku za pomoć i rame za plakanje ako treba. I evo, to je jedan od blagoslova, a drugi bi baš istaknula to zajedništvo za koje smo mi svi tu i za koje živimo. Ako smijem ja još dodati i pitati je li blagoslov, evo vikendi kad se održava 25. jubilarni križni put mladih, to je za tebe isto bilo jedno plodonosan križni put, težak ali plodonosan? Pa bio je. Evo, ja sam išla prvi puta 2017. na križni put i išla sam s nakanom. Jako mi se sviđao jedan dečko onda i kao ajde Bože, ja sad idem na taj križni put pa ti meni onda reci je taj dečko za mene ili nije. I sad mislim da je to bila misa baš u nedjelju kada je misu predslavio biskup i jedanput meni je u srce došla misao kao gdje je ljubav, prijateljstvo, ondje je i Bog. I onda sam mislila, Bože, je to znak sad nekakav ili ne, ali daj mi još nešto da potvrdim to. I evo, ubrzo nakon toga je taj dečko i došao do mene i prohodali smo i sad smo i zaručeni i vjenčat ćemo se uskoro, tako da evo. Bogu hvala i na tome. Evo, želimo svim mladima koji su ovog vikenda na križnom putu da i njima budu uslišane molitve ili da dobiju odgovore na svoja pitanja. Na kraju, koja bi bila neka tvoja poruka
Možda osobito mladima, zašto je dobro i važno biti živi kamen crkve? Zašto da se odluče i ohrabre na to? Pa evo, biti živi kamen crkve znači biti aktivan, prisutan i navještivati tu Božju riječ svakodnevno, gdje god bili. Evo sad ovdje u parku, u školi, fakultetu, gdje god da se nalazimo. A s time ne jačamo samo našu vjeru, nego i vjeru svih ostalih koji nas okružuju. Evo i na kraju bih rekla da, kao što sam i prije rekla, da crkva nije samo građevina, crkva je zajednica u kojoj smo svi mi pozvani da dođemo, da budemo voljeni, ali da mi tu onda ljubav pružimo dalje. Da ako nam treba podrška i pomoć, da ju prihvatimo od zajednice, ali isto tako da onda dijelimo i dalje tu podršku i pomoć, da ju ne zadržavamo za sebe i da na kraju svi zajedno onda možemo dijeliti tu Božju ljubav. Tena, hvala ti još jedanput. Hvala vama. Pred nama je prva nedjelja u travnju, to znači i duhovna obnova u našem euharistijskom svetištu u Ludbregu
koju će ovog puta predvoditi ludbreški domaći sin, a upravitelj župe u Svetom Iliji, velečasni Tomislav Dodlek. Duhovna obnova počet će nagovorom na temu Pouke s križnog puta u 17 sati. Slijedi pobožnost križnog puta, a potom i euharistijsko slavlje koje će ovog puta predstaviti varaždinski biskup Bože Radoš, jer će to ujedno biti i misa na završetku ovogodišnjeg jubilarnog 25. križnog puta mladih Varaždinske biskupije. Dođite duhovno se obnoviti i podržati našu mladost. Kao i svake godine, na Cvjetnicu, nedjelju muke Gospodnje, u Lepoglavi se održava pobožnost križnoga puta blaženog Alojzija Stepinca. Specifičnost ovoga križnoga puta je da na Cvjetnicu razmišljamo o muci Gospoda našega Isusa Krista, a ujedno u pobožnosti križnoga puta razmišljamo i o muci blaženog Alojzija Stepinca, koji je svoju muku podnosio u zatvoru u Lepoglavi. Prolazimo stazom koja vodi iznad zatvora prema kapeli Svetog Ivana Krstitelja na Brdogorici, gdje su postaje križnog puta Alojzija Stepinca. Na tome brežuljku ljudi su pjevali pjesme kada je Alojzije Stepinac bio u zatvoru i njemu davali ogromnu podršku i hrabrost i snagu da može izdržati svoju muku. Ove godine križni put počinje u 17 sati u nedjelju na Cvjetnicu, a kao i svake godine pobožnost križnoga puta u Lepoglavi predvodi varaždinski biskup Monsignor Bože Radoš. Sve vas pozivamo da dođete na tu lijepu pobožnost velikih milosti, osobito koji ste štovatelji blaženog Alojzija Stepinca, da po njegovom zagovoru zaprimite velike milosti za svoj život i život svojih bližnjih. Potaknite jedni druge da što više i u što ljepšem broju možemo sudjelovati zajedno u toj pobožnosti i lijepoj molitvi i obogaćivanju duhovnog života. Pred nama je prvi biskupijski susret krizmanika i mladih koji će se 26. travnja održati u Ludbregu. Kako teku pripreme za ovaj događaj? Evo, ovo je prvi susret takve vrste u našoj biskupiji i od početka krenuli smo s odborom biskupijskog susreta mladih i krizmanika koji su se raspodijelili određene timove i primili određene zadatke. Jedan od njih je bio da pripremimo doista mlade i krizmanike za taj susret. Tako će se na župnoj razini odvijati dva pripremna susreta. Jedan pripremni susret više kao kateheza sa samim krizmanicima, a na drugi susret su pozvani sami roditelji i kumovi. Evo, oni će razmatrati o geslu, o temi ovoga susreta koja glasi Pomozi moj nevjeri, odnosno Pomozi moj vjeri, gdje želimo doista kroz taj susret ojačati našu vjeru s Gospodinom u susretu, upravo u euharistijskom svetištu u našem Ludbregu. Tko je sve pozvan na ovaj susret i kakav program očekuje sudionike? Evo, na ovaj susret pozvani su svi mladi naše biskupije, svi krizmanici i naravno njihovi roditelji i kumovi. I naravno i svi koji žele sudjelovati na samome susretu. Program je bogat, započinje okupljanjem u 9:30, u 10 sati sveta misa, poslije misa slijedi jedan zabavno glazbeni dio, više o tome mladi će vidjeti na samome susretu. Poslije zabavnog glazbenog dijela slijedi svjedočanstvo jedne poznate osobe, zatim ručak, poslije ručka je jedan talk show s našim ocem biskupom i na kraju euharistijsko klanjanje. Koji je cilj ovog susreta? Cilj ovoga susreta probuditi upravo vjeru u mladima. Možda osjećamo se često slabima, klonulima u vjeri, a upravo ovakav tip susreta mladima može biti na poticaj i rast i sazrijevanju u samoj vjeri. U najsvetije dane liturgijskog vremena pozvani smo živjeti i doživjeti otajstvo Isusove muke, smrti i uskrsnuća. To ćemo najlakše postići sudjelujući na misnim slavljima, procesijama na Cvjetnicu
čitajući Isusovu muku, sudjelujući u obredima Velikoga tjedna. Dodajmo kako će i misu na Cvjetnicu u Varaždinskoj katedrali prenositi i Hrvatska radiotelevizija. Veliki četvrtak, veliki petak i velika subota u našim župama posebno su snažni liturgijski dani, puni obredne simbolike. Ne propustimo stoga obrede Velikoga tjedna u svojim župnim crkvama. Papine molitvene nakane za mjesec travanj. Papina za korištenje novih tehnologija. Molimo da uporaba novih tehnologija ne zamijeni ljudske odnose, da poštuje dostojanstvo osobe i pomogne nam da se suočimo s krizama našega vremena. Biskupska. Božje milosrđe izvor života. Da u otajstvu Kristove smrti i uskrsnuća spoznamo neizmjerno blago Božjega milosrđa, te ga prihvaćamo kao izvor oproštenja i života u njegovoj milosti. Još smo kratko u korizmi, a onda slavimo 50 dana kao jedan Uskrs. Pripremimo svoja srca i svoje duše za susret s Uskrslim. Velike župne ispovjedi otvaraju svima mogućnost ispovjediti se i o Uskrsu pričestiti, kako to nalažu i crkvene zapovjedi. Ponovno smo s vama za mjesec dana, točnije prve subote u svibnju. Dotad sve događaje i najave pratite na našoj mrežnoj stranici i društvenim mrežama, Facebooku, Instagramu i YouTubeu. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.